HRT Radio Pula. Slušate podcast. Razvojni kod Tatjane Kaštelani. Dobro mi došlo, poštovane slušateljice i slušatelji, evo nas u još jednoj emisiji. Ja sam Tatjana Kaštelan i neću duljiti na početku, nego ću izraziti jednu iskrenu čestitku. Sa mnom je gospođa Vesna Plavšić, osnivačica i vlasnica zdravstvene ustanove Zlatne ruke. Vesna, dobro mi došli. Hvala vam puno, evo, hvala na pozivu i evo, pozdravljam sve slušatelji i slušateljice vašeg radija i zahvaljujem na pozivu i zahvaljujem na 30-godišnjoj podršci, stvarno od samog početka i uvijek kad god je trebalo nešto reći, kad god je trebalo nešto objaviti, kad god je trebalo nečemu dati neku posebnu pažnju i pozornost, bili ste uvijek dostupni i uvijek s nama. Hvala vam. A to je i naš posao, to je naš zadatak, dakle biti u funkciji javnosti, a pogotovo kad su najranjivije skupine u pitanju. Vesna, 30 godina, čestitka za početak vama i cijelom vašem timu. Hvala. Odakle krenuti? Pa vratimo se malo natrag 30 godina, možda za početak. Dakle, Zlatne ruke, sama asocijacija je velika pomoć, veliko srce, velika snaga, snaga u svakom pogledu, i psihička i fizička. Što reći? Pa da, pa vjerojatno se čak tako čovjek rodi, ja bih rekla, sa nekakvom željom za podrškom i pomoći. Ja sam uvijek, od kad sam bila mala, željela sam nešto pomagati. Sjećam se da sam prvo, kad sam bila vrlo mala, jednom konju uzela jednu grančicu i tjerala mušice kod nogu od konja koji me poslije lupio u glavu. I toga se sjećam kao svoj prvi događaj gdje sam nekome htjela nešto pomoći. Tako u biti razvijala sam se i živjela sam u obitelji divnih roditelja i divnoj obitelji koja je u biti gdje nam mama i tata su me stalno zapravo učili biti dobar i biti ono uslužan, pomoći kome god treba. Tako sam rasla i tako sam zapravo odredila svoju struku i nekakav svoj poziv. Iako sam mislila da ću svoj zapravo poziv u svojoj struci odraditi i završiti sa djecom, gdje sam to sam željela, to sam tako i bila, se školovala i otišla malo i u Holandiju na jednu specijalizaciju za neonatologiju. Ali onda evo tako neke životne priče i neki životni događaj onda promijene određeni put. I onda sam tako došla u situaciju gdje sam prepoznala da su ljudi koji su bolesni, a doma su, da nemaju tu jednu podršku baš onako optimalnu kao što bi trebali imati u tom dijelu zdravstvene njege u kući. I tako je onda krenula ta odluka za osnivanjem prvo djelatnosti. I kasnije kad smo malo porasli u malo veće, veći broj, gdje kad smo mogli otvoriti ustanovu, onda smo otvorili ustanovu Zlatne ruke, a taj naziv Zlatne ruke smo dobili od pacijenata i to je zapravo naziv koji si ne možeš dati sam stvarno, nego ga moraš dobiti. I to je u biti nešto što smo zapravo, mogu reći, unutar tih svih godina i danas ostali takvi, ostali smo zlatni, ostali smo dobri. Nitko nas nije uspio promijeniti. Ostali smo stvarno i to mi je možda najveći nekakav poklon samoj sebi, da mogu onako ponosno reći da smo jednako dobri kao što smo bili na samom početku. A Vesna, u svom tom putu ja sam sigurna da nije bilo lako, bilo je lijepih, kao i u svakoj priči, lijepih i malo manje lijepih doživljaja, događaja. Što vam je ovako bilo najteže, recimo? Pa meni osobno je bilo najteže zapravo prepoznati bol čovjeka, jer ja nisam u toku svog školovanja i rada koji sam do onda radila, jer sam radila u toj dječjoj neonatologiji, nisam znala za bol, za patnju, za nemoć, za nesigurnost. To su riječi koje ja stvarno nisam poznavala. I to je zapravo bilo meni najteže. Imala sam stvarno divnu podršku svog supruga i cijele, mislim, obitelji, da sam to ustrajala u tome.
jer je u prvom periodu bilo to čak u nekakvim situacijama da li ću ja to moći prebroditi i kako zapravo, šta napraviti i kako organizirati sve nešto u nekom sustavu koji još nije bio do kraja podržan. Uh-huh. I da ću ja istinski moći sa ljudima koji su oko mene napraviti to da ti ljudi dobiju onaj neki maksimum nečega što sam ja smatrala da po nekakvom zakonu prirode, bi rekla, i misli o tome što zdravstvo ili sustav treba ponuditi bolesnom čovjeku koji je otpušten iz bolnice i doma je, da li ću ja to moći i da li ću ja to uspješno prenijeti onome ko me treba ili nas treba. Tu je bilo sigurno u početku dosta zapravo uloženog truda, možda to nije prava riječ, ali trebalo je objasniti i sustavu i liječnicima koji su obiteljskima i cijelim svima koji su u gradu, u županiji, u tim svim segmentima zdravstva, da šta znači zdravstvena njega u kući. Mm-hmm. Jel? Zakon je dozvolio. Kolegica u Varaždinu, Dubravka Lekić, je otvorila prvu takvu jednu djelatnost. Ona je radila u Švicarskoj, kad se vratila doma u Jugoslaviju ondašnju, je otvorila tu djelatnost jer je to isto tako radila u Švicarskoj. I sada, evo, zakon je dozvolio nešto, e sad šta? Jer ja sam bila, mislim, četvrta u Jugoslaviji koja sam onda to otvorila. I sad je trebalo to, prava na pelene, prava na njegu, šta je to njega, previjanje, sustav je, ministarstvo je složilo određene smjernice rada, međutim one sigurno nisu, ni skoro ni dan danas, moram reći, do kraja složene. I i sad je to bilo stvarno ja moram ovim putem pozdraviti cijelu Hrvatsku, zapravo cijelu, mislim, kolegice i kolege koji su u toj djelatnosti i koji smo zajedno zapravo razvijali tu djelatnost na jednu visoku razinu. Mislim da stvarno država i Hrvatsko ministarstvo zdravstva mora biti ponosno na našu djelatnost u cijeloj Hrvatskoj, koliko je to dio posla u kojem oni tako malo daju a pacijenti tako puno dobivaju od strane zdravstvenih djelatnika koji se brinu o ljudima kojima je pomoć te vrste potrebna. I obiteljima. I da, tako, obiteljima. Tu je velika, to se jako dobro rekla, tu je u biti ono što je nama koji radimo taj posao je izuzetno zahtjevno, zato što vi kad uđete u kuću korisnika, vi imate kompletnu obitelj. Imate obitelj, imate psa i mačku o kojima morate voditi računa, na koji način uči, na koji, jel? A kamo li kažem svu obitelj koja se nađe u situaciji u kojoj joj treba otvoriti puteve, spoznaje kako i na koji način, na što lakši način zapravo ostvariti sve što je potrebno, uputiti ih. Mi dođemo u uslugu koja je kratka, ali dan traje 24 sata. I 20, a ostali dio dana su ljudi zapravo i sami ti koji su kojih treba uputiti na način isti, da steknu znanje i da steknu vještine, uh-huh, i da steknu moć, snagu, emotivnu i psihološku snagu da to izdrže, jel? Da, jer svi članovi obitelji su u stvari bolesni. Tako. Cijela obitelj je ranjiva. Da, svi su ranjivi, da. Svi prolaze kroz to. Vesna, počeci palijative, to su zlatne ruke. Tako je, dakle, tako. Dakle, da, tu, vi ste krenuli. Da, vi ste. Tu sam stvarno mislim, uvijek glasno kažem da smo to mi, da smo mi bili zajedno sa liječnicima obiteljske medicine ti koji smo pružali tu palijativnu njegu i palijativnu skrb. I država je onda to i po uzoru na svjetske normative i odradila dio da se osnovao tim za palijativnu skrb i mi smo tu zapravo isto očekivali da ćemo mi zapravo biti prepoznati od strane države
da ćemo dobiti nekakvu, i mi nekakvu šifru i vrijednost, povećanu vrijednost rada vezano za dio posla koji radimo, jer mi smo svaki dan sa tim pacijentom, jel? Palijativni tim, oni dođu, odrade svoje i oni to se trude maksimalno koliko isto tako mogu prema svojim mogućnostima, ali naša kolegica, naša sestra je ta koja je sa tim pacijentom svakodnevno i sa obitelji. I tu je, evo, kao što nije do dan danas ni riješena sistematizacija u zdravstvenoj njezi u kući, nije prepoznata, nije dodijeljena nekakav posebna šifra i posebna vrijednost rada za taj dio posla koji se radi. Jel? Naša usluga se dalje ono piše kao nekako kupanje, privijanje, bla bla bla, ali nema vrijednosti za tu težinu koje kolegice odrađuju u obitelji i zajedno sa obitelji zapravo učestvuju u tom procesu palijativne skrbi i palijativne njege. A to je zaista poražavajuće. Tužno je, da. Tužno je. Znate, mislim, evo, mi imamo predivne djelatnike i ja bi stvarno ovim putem još jedan put i 100 puta i 1 000 000 puta rekla da su izvrsni, da su najbolji, da daju od sebe, mislim, više nego što zapravo daju maksimuma. I puno im hvala na tome u moje ime i znam da u ime obitelji, evo, mi nedavno smo imali isto jedan poziv gdje jedan gospodin nazvao i pitao me: Vesna, kako da vam zahvalim, evo, spomenuo osobe Jasna, Dona, osobe koje su dolazile u njihovu kuću gdje je bio stvarno baš palijativni pristup pri cijelom pristupu. I ja kažem: pa gledajte, lijepo je to što ste nazvali, ja ću njima prenijeti vaše pozdrave i zahvalu. Ali on kaže: ali ja mislim, to se mora nekako još drukčije nagraditi. Ja kažem: da, onda napišite ministru jedno pismo. da treba se to stvarno prepoznati. I kažem, mi ćemo ostati uvijek jednako dobri i srca mojih djelatnika će uvijek odraditi sve što god je potrebno, ali bi isto tako volio da to bude kažem, i priznato i prepoznato kao tako. Apsolutno. Dakle, problemi postoje, ali to ne znači da vi ne radite svoj posao u velikoj punini. I ovo što ste sada rekli, u stvari, to što je ovaj gospodin rekao, to i da je plaćeno, opet nema cijenu. Da, to da. Što vi dajete. A nema cijenu. Da, ali to je struka koju smo izabrali, znate. To je poziv, mislim, tako to je tako. To ja kažem, ono, da, kad neko kaže, to. Mislim, kažem, gledajte, to, mislim, ja sam, ono, samo mogu biti sretna da mogu, mislim, ajmo reći, izabrati dobre ljude oko sebe, iako danas to je jako teško s obzirom na deficit zdravstvenih djelatnika, da možeš, ono, i da možeš odgojiti mlade, da imaš tu mogućnost odgajati mlade, da budu dobri, da znanje koje su stekli u školi zapravo nadograde sa tom drugom, zapravo puno jednako, i ne puno, nego jednako važnom vrijednošću jer tog odnosa, jel? Da. Ja se sjećam jedne priče, onako je bila zgodna, isto bila sam u posjeti kod jedne pacijentice u bolnici i uđe jedna mlada sestra, lupi vratima, dođe do pacijentice, puf, puf, to je sve, mislim, ono. Ja si mislim: Bože, kako možeš ući u neku sobu gdje ono su svi bolesni na takav način? I mislim si onako u sebi, ja baš bih volila da jednog dana da me dođeš pitati za posao. I nije prošlo stvarno dugo. Ma nemojte. I ta curkica dođe k nama u Zlatne i ona traži posao. Ja njoj kažem: Srećo, zašto si išla u školu? Pa ona kaže: pa tako, činilo mi se onako zgodno. Pa ja kažem: pa ti znaš da ti nisi za taj poziv? Ona kaže: zašto? Pa kažem: evo, pratila sam te baš jedan tvoj ulazak u bolničku sobu u bolnici, to si lupala vratima, to si A dete kaže: pa znate šta, pa stvarno, najbolje se osjećam u dućanu moje mame kada mogu bacati kašete. I stvarno, poslije sam ju srela, ona je stvarno promijenila smjer svog posla, više nije u zdravstvu, jer je, mislim, ti moraš u zdravstvu, ne možeš, moraš ti, i moraš i sve svoje probleme kuće i sve svoje probleme koje god imaš ostaviti negdje drugdje.
i zapravo ući u svijet u kojem se nalaziš, u svijet pomoći potrebe tima i dati onaj dio maksimalno i ne dijeliti svoju nemoć, svoju nemoć sa drugima, onda ne možeš ni pružiti nešto što, što si što si zapravo što moraš dati. Jel? Za to treba puno snage, Vesna. Je. Doista treba dodatne snage. Naravno, takav rodiš se za to, to je poziv, ali jednostavno kao da moraš imati duplo snage, a možda i još više ako je cijela familija, naravno i je cijela familija. Je. Kako to uspijevate? Pa gledajte, mislim da to jednostavno stvarno dođe, to je dar koji imaš. Da. To je dar koji imaš i to ne možeš, to je isto kao, znate, ja kažem, ne znam, kad neke privijamo nekakve velike rane ili nešto, to je umjetnost, to je kao mislim Picasso, ja nekad ono kažem, evo pa to što se napravili je stvarno umjetnost nešto napraviti. U tom dijelu bi ja tako to rekla, da se zapravo, da je to poziv koji je jednako vrijedan najvrijednijim, ne znam, postignućima nekih drugih zanimanja kao što su. Apsolutno. Moramo malo, Vesna, i prokomentirati naš zdravstveni sustav. Ja znam da tu najradije biste sad vi rekli nemam komentara, ali moramo malo. Dakle, rekli smo naravno nedostatak kadra, to je kronični problem. Da. Ali općenito zdravstvo u Hrvatskoj. Pa gledajte, mislim ono što je, ja sam kad sam se vratila tako prije puno godina iz tog inostranstva i ušla u taj sustav zdravstva, stvarno su moja očekivanja bila potpuno drukčija. Ja sam uvijek mislila da je zdravstvo namijenjeno ljudima, i dok mi jedna osoba koja je u to vrijeme bila na funkciji u našoj Puli rekla da je Vesna zdravstvo je politika. A ja kažem, nisam znala. Nisam to znala. Da. I kažem, osobno sam u nekom periodu mislila da nešto možemo promijeniti malo sa nekakvim svojim sugestijama, udruženi u nekakve udruge i tako. Međutim, sigurno je, samo put je prespor, mislim, za tako nešto. Da. I to se vidi, mi smo od godinama ukazivali da će se sustav urušiti ako će se na ovakav način te nebrige o zdravstvenim djelatnicima. Vi možete, Tetjana, sagraditi najljepšu bolnicu. Možete sagraditi svu mramoru i možete staviti unutra ono naj aparate, ali ako vi nemate ljude koji će to raditi, to nema, mislim, ona će se kao takva neće imati svoju funkciju. Tako je. I to točno. Naši žalost u Hrvatskoj ili ne znam, već on možda još i onoj Jugoslaviji našoj, nikako nisu zapravo prepoznali da je to tako. Ja se čak možda evo sad kad pričamo, možda čak i mislim da je u onom nekakvom razvoju nečega i u onom sustavu bilo nekakve veće logike i nekakvog većeg razmišljanja o tome da moramo nešto dograditi. Sjećam se da smo bili, kad su počeli ove europski fondovi, pa smo onda otišli u Italiju putem jednog projekta koji je bio, bili smo partneri u tom projektu i onda smo tamo, sad oni u tom projektu nama pokazivali i da oni imaju savjetovanje ono, ali ja kažem, mi smo to sve imali. Mislim, mi to sve poznajemo. Mi smo imali i savjetovanje za alkoholizam. Mislim, bilo je stvarno tih savjetovališta otvorenih ko u priči. Danas ona su više nisu u tom broju kao što su nekad bila, jel? Jasne. Tako da ali da. Je lijepo da se stvarno svakim danom čujemo da se otvaraju novi centri, nove podrške. Ljudi još uvijek su stvarno žele podršku i pomoći. Evo, tu su ti novci iz europskih fondova koje bi po meni isto trebalo puno više iskoristiti i dati ljudima mogućnost da žele da pomognu na bilo kojem obliku. Svaki oblik pomoći je koristan. Pogotovo još ako je on onako kako bi rekla povezan, da je povezan, onda da svako zna što radi, da ne mislim da se u tom dijelu poveže sve mogućnosti koje se pružaju prema nekakvoj dali dijagnozi, pacijentu, stanju i tako,
Mislim da treba sve to iskoristiti, da, mm-hmm. da evo, tu i županija i grad, mislim da još imaju puno slobodnog mjesta, pogotovo za kroz te programe Europskih unija. Mi nažalost smo probali nekoliko puta, ali kako smo privatna ustanova, onda smo uvijek negdje opet izdvojeni i ne doživljavaju nas kao nekoga ko je u biti u sustavu, koji imao dovoljno hrabrosti to nekako otvoriti i boriti se na jednoj drugoj razini pod uvjetima gdje si stvarno sam. Naprimjer, mislim, mi da smo djelatnost kao ne privatna, nego u sustavu drugog oblika, mm-hmm. dobili bi auto od županije ili od grada, ovako vozimo naše stare pande, jel? Naše pandice nijedna, zapravo jedan put smo kupili dvije nove pandice u tih 30 godina, ostalo kupujemo polovne pande, koje su stare toliko i toliko godina, imamo dobrog mehaničara i pozdravljam mog mehaničara, Mladena Cakanoga, koji nam 30 godina održava te naše stare pande. Da smo u nekom drugom sustavu, dobili bi nove automobile, dobili bi nove, mislim, ne bi brinuli o tome, ne bi brinuli da li ćemo dobiti, mislim, dovoljno zaraditi za plaću, dobili bi plaću, dobili bi K15 i sve tako. Kažem, država nije napravila u tom dijelu jednakost koju je, ali tu smo izabrali smo taj neki put pa se u njemu snalazimo. Da, sve ima svoj plus i minus, možda se to i promijeni, Vesna, jer uvijek, nikad ne znamo. Da, mi se uvijek, mislim, stvarno se nadamo, uvijek smo tu, mislim da smo u ovom dijelu stvarno pokazali da smo skromni, da smo vrijedni, da smo radišni, da Naravno, da. Pa vi ste prvi ovdje. I hrabri, jer nije lako samostalno opstati kao jedinka, da tako kažem, jedan samostalni sustav, neovisan, slobodan. Da. Sloboda danas nema cijenu, Vesna. Da. Tako kažu. Tako kažu. Malo mudri od mene. Pročitali smo negdje. Ajoj. U svakom slučaju, Vesna, i danas, zdravstvena njega u kući, fizikalna terapija u kući, sve informacije, to su zlatne ruke, ali i razna druga savjetovanja. Primjerice, danas ovo post-korona razdoblje dovelo je nove izazove, kako to volimo reći. Je. Pa i kod vas neke nove aktivnosti. Je. Da, korona je stvarno ostavila puno i lošeg iza sebe. Ostavila je puno trauma u kući, ostavila je jako na psihološkoj razini puno bola u kućama, a i samim ljudima koji su uspjeli preživjeti, ajmo reći, tu bolest, puno posljedica. I koliko god se je ono obećavalo da će se, kad je bilo sve to, da će se, ne znam, podržati i u zdravstvu, povećati mogućnost pružanja usluga ljudima koji su tog časa bili bolesni i nastavili sa komplikacijama bolesti živjeti. Sustav nije podržao, ne podržava taj dio, ne znam, pogotovo ne u rehabilitaciji. Mm-hmm. Mi imamo najveći, ono što bi, gdje smo ovog časa najviše želimo, ako nas sad neko pita šta želite, želimo 2-3 sistematizacije za fizikalne terapeute, jer je sustav koji je omogućava uslugu preko HZZO-a je nedostatan i već, ne znam, mislim da smo očekivali smo zapravo, jer smo čak i poslali upit i u Sabor sa molbom i baš stvarno pokazateljima da je potreba veća i da nam se omogući bolja sistematizacija i zapošljavanje fizioterapeuta za te potrebe. Međutim, zadnji odgovor od ministra je bio prije nekoliko dana. Imam neke druge probleme još za riješiti, tako kažem, uvijek se to odgađa, a
a ljudima treba. Znate, jer ta, kad je rana rehabilitacija, ona stvarno je vrlo korisna i ljudi se mogu lijepo, mislim, se oporavljaju. A ovako, ako vi čekate na nekakvu terapiju 4-5 mjeseci na nekakvoj listi čekanja, ja znam da su liste čekanja i da je nešto što, međutim, mislim da bi zapravo trebalo, i oni koji računaju novčiće u zdravstvu znaju to, da ono što ako nešto preveniraš ili ako nešto, da onda kasnije imaš manji trošak, nije to nikakva velika pamet, jel? Da. Ali zašto se to ne uvaži, zašto se to ne sluša, kažem, to je opet ona politika novca, vjerovatno, ili nemam pojma. Da. Čega? Novac. Ali vam evo moram reći da stvarno u tom prilikom bi se posebno zahvalila gradu Puli i općini Medulin i Ližnjan, s kojima smo već godinama u jednim projektima podrške, gdje im tako predstavimo te potrebe ljudi koji dolaze iz bolnice sa svežim stanjima, gdje je potrebna rehabilitacija brza ili nekakve usluge koje su potrebne ako su otpušteni u petak ili dok se nešto ne dogodi, da ne dođu u sustav potrebe preko naloga, da se mogu, stvarno svaku godinu daju jedan program podrške ljudima za brže ostvarivanje usluga koje su iznad standarda HZZO-a, a vezane su za svježa stanja bolesti, jel? To nam je stvarno hvala i evo, zahvaljujem se u ime svoje ekipe, jer onda lakše radimo, lakše priđemo pacijentu, brže postižemo rezultate, a i vjerujem da je u ime svih građana grada Pule i okolina, Medulina, Ližnjana, koji su, mislim, stvarno zahvalni da ti programi postoje. Svakako. I to je u stvari poziv i drugim gradovima i općinama da se... Jesmo, da. Mi smo to i slali, međutim, da dobijete negativne odgovore. Evo, mi smo inače prije, ne znam ako se sjećate, Tijana, kad smo davnih godina isto, baš imali tu temu i s vama, mi smo pokrivali sve ostale općine. Mi danas pokrivamo samo Pulu, Medulin i... To nam je taj dio, ove ostale općine, Marčana, ne znam, Vodnjan, ovo to, Fažana, to smo otkazali. Mi smo otkazali ugovore zato što su cijene u tom času usluga bile vrlo niske i tražili smo zapravo od općina da nam podrže malo, nikad nismo previše nešto tražili, a da nas podrže da možemo opstati kao takvi. I u tim programima podrške, međutim nije to bilo prihvaćeno i ja sam bila onda prije toliko godina jednostavno stvarno mi smo krenuli u poslovanje sa 30% manje novaca i onda sam bila ta mjesta zatvorila, to je bilo možda to bio jedan isto jako meni težak moment, ali odluka je morala doći do toga jer su u biti uopće mislim nije bilo rentabilno biti mora se opstati. Jasne. To je poslije ta mjesta je onda po obavezi preuzeo dom zdravlja i mislim ljudi dalje imaju svoju njegu i imaju svoju sve ono što trebaju. Međutim, kažem, oni su u tom sustavu države gdje onda oni novce koje i benzine i ne znam šta, oni dobiju šta god, što koliko god trebaju, oni budu pokriveni, što mi kao takvi nismo. Da, to treba regulirati. Da. Jer pomoć je pomoć, a pomoć je nikad dosta. Da. Pogotovo ja vjerujem da su upiti jako ih je puno, jel' tako? Je. Kažem, u tom dijelu je to ono što se nekako, kad gledaš nekakav paralelnu informaciju koju dobivaš, kako je to u svijetu, jel? Mislim, kako je to negdje u zemljama oko nas. Jel? Ljudi, mi imamo moguć dolazak pacijentima samo jedanput na dan. Jel? Sad sa ovim sredstvima, na primjer, koje dobivamo iz grada Pule, Medulina i Ližnjana, možemo doći i iz tih sredstava još jedan put ako je potreba tokom dana. Međutim, u svijetu to ne postoji. U svijetu postoji da je dnevna potreba za nečim je takva i takva. I dođe se na večer, dođe se i u nedjelju, dođe se ima i noćna kada treba usluga takvog tipa. Jel? Ljudi, tendencija je da ljudi što dulje ostaju doma. Naravno.
Da, da se rastereti bolnički sustav i da nema, mislim, domova koji su isto tako skupi i i u biti malo nemate baš previše ni ustanova koje su specijalizirane za takvu zdravstvenu njegu pacijenata. Imamo specijalizirane za određene situacije, nekakve dijagnoze, međutim za nekako dugotrajno njegu ne postoje ustanove kod nas. I i vani, međutim oni su isto tako skupi i stvarno je tendencija i od uvijek bila zadržati, ako imamo se mogućnost, u obitelji. Ali onda ti moraš toj obitelji dati podršku, moraš joj dati pomoć, moraš joj dati ne samo, jel? Tako je. Tako, mi kažem, stojimo stvarno što se tiče nas na telefonu, ako ništa drugo na telefonu sa tom podrškom, da nas ljudi uvijek mogu pitati, da nas uvijek mogu dobiti nekakav savjet, da uvijek mogu računati na to da ako ništa drugo da mogu s nama popričati. Evo, ja sam jučer imala isto jedan razgovor s jednom mladom osobom koju uopće ne znam, ja ne znam kako ona uopće živi sama, kako je to moguće sa tim dijagnozama i stanjem da živi sama bez podrške. Evo, da. Šta reći? Jako je puno priča o kojima uopće ni ne znamo. I da. Puno ljudi koji, evo, i ovom prilikom pozdravljamo, koji su sami. Je, jako, da, stvarno im šaljem sunce. Sunče koje je jedno veliko svima i da, oni moraju znati da su u stvari najhrabriji. Je. I najjači, je. Jer pokazuju veliku snagu. Je. Telefoni su tu je i posudionica pomagala, moramo i to reći. Da, mi smo se razvijali kad smo se zapravo krenuli razvijali smo se stvarno na način da smo pratili šta ljudi trebaju. I onda smo tako počeli smo sa tom zdravstvenom njegom, pa smo onda otvorili fizikalnu terapiju, pa smo onda već u ono vrijeme otvorili posudionicu pomagala, pa smo onda sad evo organizirali sanitetski prijevoz, imamo krasno organizirano, imamo 3 vozila sanitetskog prijevoza, imamo onaj što meni vrlo, vrlo sad značajan program preventive, jer mislim da trebamo u preventivi zapravo odraditi puno više i pozvati ljude da se počnu brinuti o svom zdravlju puno ranije. Imamo taj program stvarno krasnih masaža i vježbi i tu jednu podršku detoksikacije, raznih tehnika za pročišćavanje tijela od raznih tegoba, bi rekla. Svaki psihički stres vam u tijelu izazove nekakve taloge nekih stvari koje kasnije počnu biti štetni za organizam. Imamo taj program koji se zove Vitadu za kontrolu tjelesne težine i savjetovanje za održati tjelesnu težinu nekim normalnim, zapravo ne toliko tjelesnu težinu koliko masnoću u tijelu u normalnim nekakvim brojkama, okvirima. Imamo taj jedan krasan isto aparat, body analizator se zove, koji ono baš pokaže koliko je masnoća i kolika je mišićna masa i taj odnos vode i svega u tijelu. Da se zapravo moramo malo ranije zapravo pitati da i sami sebe zapravo uputiti u nekakve potraživanje nekakve pomoći oko nečega, da ne u tom dijelu ne pređemo neke granice koje bi bile štetne zdravlju. Jasno. A to je najvažnije. Da. To je u stvari ta prevencija, to je jednostavno i najjeftinije za bolnice, sustav i općenito za cijeli zdravstveni sustav i naravno za nas prvenstveno kao osobe prevencija je pola zdravlja. Je, ali znate kako nekako najčešće krenemo o tome razmišljati tek kad negdje nešto zašteka. Za glavi, da, istina, da. Dok nas ne lupi, ne vidimo. Da. Vesna, koliko djelatnika danas ima u vašem timu? Pa 47 nas je, da, to su nam naše divne sestre, kolegice srednje i više medicinske sestre, isto tako srednji i viši fizioterapeuti, jedna krasna administrativna ekipa koja zovem brojke i slova, koje su kontinuirano na telefonu i koji zapravo taj prvi kontakt poziva, koji i susreta sa zlatnim rukama je najčešće telefon. Naravno. I gdje su, evo, taj telefon stalno, nekoliko telefona stalno zvoni i oni to, naša ekipa
u ambulanti to izvrsno radi i stvarno posvećuje svo vrijeme koje je god moguće i sa svim mogućim informacijama koje je moguće upućuje ljude u njihova, daje odgovore na njihova pitanja. Mm-hmm. Tako da smo joj posloženi u ekipu sanitetskog prijevoza, imamo krasne stvarno djelatnike u sanitetu, imamo program za očuvanje zdravlja, našu fizioterapeuticu koja to obavlja isto sa puno pohvala i sa zadovoljstvom ljudi koji dolaze. Imamo tako nekoliko aparata koji potpomažemo u nekim tehnikama, mm-hmm, koji jesu. I imamo tako, evo, sve nešto što ljudima treba. Jasne. Ako je nemamo mi, onda znamo gdje mogu, stvarno ih i uputimo ih u sve ono što, koliko je naše znanje i naš, koliko o nečemu znamo, ih uputimo na ona, usmjerimo ih tamo gdje, mm-hmm, gdje je potrebno. Jasno. Prema potrebama, znači, u stvari građani vam diktiraju. Tako, tako. Vesna, ja vam čestitam, vama i svim vašim djelatnicima, ovo zlatno razdoblje zlatnih ruku na našem području, jer ja uvijek kažem, dovoljno je samo reći zlatne ruke. Hvala. To je nešto što nema cijenu. Hvala puno. Evo, ja bih tam danas i pozdravila. Imamo jednu malu bebicu novu, Damjana, i njegovu mamicu Donu. Evo, želim da ovaj svijet bude lijep za njega i za sve novorođene bebe, mm, i hrabre mamice i hrabre obitelji. I evo, i zahvalila bi vama još jedan put na svemu i zahvalila bi svim i pozdravila bi stvarno sve ljude i zapravo sve obitelji u kojima smo bili. Ulazimo sad već u četvrtu generaciju obitelji, što je isto tako jedan, znači, odraz naše grada i kvalitete, i da je zapravo naša misija je ta, da budemo tu, da ostanemo i da budemo ljudima od pomoći. To jeste, ja vam želim puno snage i dalje, jer imate jako puno snage. I hvala Bogu što vas imamo. Čestitke još jednom i vidimo se i slušamo se vrlo brzo. Ne smije proći ponovno 5 godina, Vesna. Važi. Ne. Evo, hvala puno. Lijep pozdrav. Razvojni kod Tatjane Kaštelani.